Triangulacija je taktika kojom narcisi okreću ljude jedne protiv drugih. Na taj način oni mogu izazvati, stvoriti ljubomoru. Svaki put kada narcis prebaci ljubomoru na vas, on će se osjećati manje ljubomornim i više sigurnim. Bože, zašto si ti ljubomorna? Ja nikad nisam ljubomoran. Ja prvo vjerujem sebi. Ja sam prvo siguran u sebe. Stvara kaos. U tom kaosu narcis vlada, jer žrtva se osjeća posramljeno i u biti se osjeća kao da nije dovoljno dobra. Triangulacija je isto oblik, i to jako čest oblik, manipulacije od strane narcisa. Često se koristi jer je jako učinkovita. U naravi može se svesti na onaj princip zavadi pa vlada. Znači, narcis će uvijek na neki način sukobiti dvije strane, suptilno, neprimjetno. Time će stvoriti kaos u kom će narcis dominirati, jer će svi ostati lojalni narcisu. Učinak triangulacije je uvijek da se vi kao žrtva te manipulacije osjećate loše, nedovoljno dobro, nedovoljno cijenjeno i posramljeno. To je jako opasno. Nemojte se loviti na to. Vjerujte svojoj stvarnosti.